Grad Doboj poznat je po dugogodišnjoj folklornoj tradiciji koju nije uspjela da ugasi ni prošlogodišnja majska poplava. Katastrofalne poplave koje su tada zadesile cijeli grad uništile su instrumente i prostorije Dobojskog kuda, ali ne i volju ove institucije da nastavi sa njegovanjem tradicije. Nakon 4 mjeseca rada na sanaciji posljedica od poplava, članovi Gradskog kulturno-umjetničkog društva vratili su se svojoj osnovnoj namjeni, izvornoj igri. Obnovili su učešće u brojnim manifestacijama, a za nekoliko dana očekuje ih put za Tursku. 18. putujemo na Omladinski svjetski festival folklora u Siramsakli u Turski grad, gdje je pozvana i delegacija opštine, odnosno grada Doboja. Mi smo taj poziv prihvatili. Završno učešće kulturno-umjetničkog društva Doboj bit će na završnoj svečanosti obilježavanja Vidovdana, dana opštine. Bit će obilježen koncertom kulturno-umjetničkog društva. Kulturno-umjetničko društvo Doboj ove godine obilježava 70 godina postojanja. Za to vrijeme okitili su se brojnim plaketama i medaljama. Kako bi nastavili da šire svoj plodni rad, podrška je obećana iz lokalne zajednice. Kulturno-umjetničko društvo Doboj nosi ime našeg grada, pronijelo je ime našeg grada po mnogim gradovima svijeta i sa svih svojih nastupa donijeli su visoka priznanja i što je jednostavno zadužilo grad Doboj i sve građane Doboja da ih pokušamo podržati. Osim što će iz gradske kase biti izdvojena novčana sredstva za odlazak u Tursku, lokalna zajednica Kudu će dodijeliti i pomoć i za zaostale dugove iz poplave. U znak zahvalnosti na organizovanom prijemu i obećanoj podršci u narednom periodu, predstavnici Kuda uručili su gradskoj delegaciji njihov zvaničan suvenir. Kulturno-umjetničko društvo Doboj, koje se prvenstveno finansira od članarina, broji nekoliko stotina članova.